Hvaljeni su si Marija, poštovani gledatelji. Večerašnja emisija Izdvojeno govori o skrivenom neprijatelju obitelji, a to je ovisnost o kocki. Jesu li sve igre na sreću ovisnosti? Gdje je ta granica? Kada kažemo ovisnost, o čemu je zapravo igrač na različitim aparatićima i igricama ovisan? Je li to dobitak ili je to adrenalin? Kada takvi ovisnici potraže pomoć? Koliko pati obitelji, kako pomoći obiteljima, postoje li određene terapije koje mogu pomoći? To su samo neka od pitanja kojima se bavimo u večerašnjoj emisiji, u kojoj je gošća doktorica Matea Grizelj-Benussi, specijalist psihijatar iz Klinike za psihijatriju Vrapče u Zagrebu. Hvaljeni su si, Marija. Hvaljeni su. Otvaramo jednu ozbiljnu temu kojom su se na proljetnom zasjedanju bavili i hrvatski biskupi, pa uvodno pogledajmo što su oni primijetili. Naime, mi se u svojem pastoralnom radu neprestano susrećemo sa sve većim mukama mnogih vjernika koji imaju unutar obitelji ovisnike o kocki. To je jedna nova pošast, ali tako se snažno širi i tako duboko zahvaća da moram priznati do ovog zasjedanja i nisam bio uvjeren da je to tako široko. Prema nekim podacima, skoro 500.000 hrvatskih građana trpi zbog kocke. To znači ne da oni kockaju, nego članovi njihove obitelji stvaraju ogromne dugove, razaraju zajednice, razaraju obitelji. Na kraju se ti dugovi ne mogu vratiti i to ljude dovodi do očaja. Samo jedan podatak da 20% građana dnevno igra neku igricu na sreću na online. Da 30% onih koji kockaju imaju suicidalne misli, da su mnogi pokušali samoubojstvo, neki su ga izvršili. Da smo po ovisnosti o kocki iznad prosjeka Evropske unije. I što je najvažnije, to se tako teško liječi, teže nego liječenje od najtežih droga. Imali smo iskustvo Don Filipovića koji u Čenakolu pokraj Vrbovca prima i takove. Kaže, nakon 5 godina truda i muke i nakon što čovjek apsolutno prihvati sve, čim izađe van, on opet upada u istu priču. Dakle, to je nešto što razara društvo. I da bude još zanimljivija stvar, reklame su svugdje, u škole, u vrtiće, u sportske, na sportskim terenima. Gdje gotovo krenete, reklame su o kockanju. Naši zakoni doduše su tu, ali tko ih poštuje. A zanimljivo je da je država ubire prošle godine 311 milijuna eura od igara na sreću. Doktorice Benussi, jesu li ovi podaci koje je biskup Gorski iznio točni? Evo, 500.000 hrvatskih građana trpi zbog kocke, 20% igra online igricu na sreću, a 30% je onih koji kockaju i imaju suicidalne misli. Pa, evo, hvala vam što ste me pozvali. Mislim da je jako važno da govorim o ovoj temi koja je vrlo bitna i mislim da jako mi se sviđa što je biskup pozvao da o ovoj temi više i više govorimo i više pišemo i razgovaramo. Podaci, vjerujem da su to podaci s kojima je izašao Hrvatski zavod za javno zdravstvo prošle godine na jednoj konferenciji. I evo, mi smo isto, dok sam radila s kolegama u Županijskom zavodu u Varaždinu, isto smo išli s jednom anketom 2019. Isto smo dobili podatke da, recimo, radili smo istraživanje na preko 1600 srednjoškolaca i dobili smo podatke da je svaki četvrti, znači 25% srednjoškolaca, misli da je kockanje jedan dobar vid zabave. Tako da, evo, isto smo dobili podatke da veliki broj srednjoškolaca kocka povremeno i neki čak i često.
Tako da, evo, velike su brojke. Iako kockanje nije nova ovisnost, kockanje se spominje i u Bibliji, i u Starom, i u Novom Zavjetu. I najpoznatije kako su rimski vojnici bacili kocku za Isusovu odjeću. I spominje se i u Grčkoj, i kod starih Rimljana, i u piramidama postoje zapisi o kockanju. Ali sad je poprimilo jednu novu dimenziju jer je vrlo dostupno, pa čak i putem ovih online kockarnica i kasina. Vrlo je dostupno, možete kod kuće otvoriti mobitel, tablet, računalo i ne morate čak niti ići u kasino. Tako da. Ono vrijeme lockdowna mnogima je bilo okidač upravo za ovakve aktivnosti i bilježi se određeni porast ovakve ovisnosti. No je li svaka igra na sreću ovisnost? Ovisnost je bolest, je li? Tako da isto važno da kažemo da to nije nečija slabost ili da je neko, ne znam, ima loš karakter ili osobnost, jer kocka je ovisnost je prava bolest kao i druge bolesti ovisnosti, tako da tim ljudima treba pomoći i treba ih liječiti. Naravno da nije svako kockanje odmah ovisnost, je li? Ovisnost se razvije kod nekih ljudi koji kockaju, ne kod svih, ali kad se razvije to je vrlo ozbiljna bolest koja treba ozbiljno i pristupiti. Kako možemo prepoznati nekoga koji je ovisan u kockanju je ako kocka više nego što želi. Kocka sve više i više, sve više novaca ulaže da bi dobio isti učinak, zanemaruje odnose. Često ćete čuti članove obitelji da kažu da je kockar nedostupan u svojoj glavi, nije prisutan u komunikaciji, u odnosima. Kockar puno vremena troši na kombinacije, znači njegov misaoni prostor je zaokupljen kockom. Kad se razvije ovisnost, onda se i love dugovi. Jeli? Da bi se pokrili dugovi, kockar ima žudnju, pa opet ulaže da bi pokrio dugove. Oprostite, zbog ovoga je to neprijatelj obitelji, jer nije samo jedna osoba zahvaćena, nego posljedice ovisnosti o kocki idu i na članove obitelji, na brak, na djecu i tome slično. Međutim, kažu stručnjaci koji se bave poput vas, pa evo i u Hrvatskoj, ali i u svijetu, da ovisnici o kocki zapravo nisu ovisni o novcu, nego o adrenalinu. Mm-hmm. Dok igra traje, oni su u svom filmu. Je li to istina? Da, to se često govori i oni sami kažu ja sam ovisnik o adrenalinu, a zapravo važno je objasniti da se, znači važan je taj trenutak iščekivanja rezultata, jer se u tom trenutku oslobađa dopamin, molekula koja stvara ugodu. Jer zapravo o tom osjećaju se stvara ovisnost. Kao kad pušač zapali cigaretu, u trenutku dok udiše dim se njemu oslobađa dopamin. Ili alkoholičar dok popije alkoholno piće, znači oslobađa se dopamin. Kod kockanja nemamo sredstvo, nego biti taj trenutak iščekivanja rezultata je trenutak kad se oslobađa dopamin, znači molekula ovisnosti, jeli? I zato se može postati ovisan u kockanju i često ćete čuti kockare da će oni reći da njima nebitan dobitak ili gubitak. Dobitak je municija za daljnje kockanje, za nastavak kockanja, a gubitak, onda nagomilani gubici dovode do osjećaja krivnje, onda kad nastanu financijski problemi, onda kockar osjeća grižnju savjesti. Ali onda ima i veću žudnju da bi ponovno kockao da te dugove i vrati. Kada vidimo kako to izgleda, dok igra traje, on je u svom filmu i zapravo je njemu poraz ili njoj kada igra stane. Tu se zapravo vraća u jedan svijet u kojemu nema više tog dopamina, odnosno ne može više funkcionirati. Da, evo, kažem,
posljedice mogu biti znači, psihičko zdravlje bude teško narušeno, pa neki budu i dovedeni pred zid kad se ti dugovi nagomilaju. I nekako to je trenutak kad se kockar javlja na liječenje, kad je zapravo pred zidom. Da. A prije nego što dođemo do zida, mogu li članovi obitelji prepoznati i nešto reći? Mm-hmm. Naime, nijednom ovisniku netko sa strane ne može reći ti si ovisan. Evo, pomozite nam što učiniti budući da u konkretnim situacijama, doktorice, radite s ovim ljudima. Pa svakako ja bih preporučila da se potraži stručna pomoć ako se primijeti da recimo osoba nema novaca, a recimo zarađuje, radi, novci nestaju, osoba se ponaša drugačije, povlači se u sebe. Članovi obitelji najčešće primijete da se to događa, samo ni sami ne znaju kako postupiti i što učiniti. Evo, svako se može javiti. Naša klinika za psihijatriju Vrapče ima na internetskim stranicama, imamo i broj telefona i moj mail stoji, tako da evo, javiti se za razgovor pa ćemo vidjeti što i kako dalje. Evo, mi nudimo i bolničko liječenje, liječenje kroz dnevnu bolnicu, ambulantno liječenje, grupnu psihoterapiju, evo, tako da javiti se ili nama ili u neku drugu ustanovu za pomoć. Svakako potražiti pomoć, ali prije nego što dođemo do toga stupnja, mi kažemo ovisnost o kocki, mm-hmm. da ne bismo doslovno mislim da je to kocka za bacanje čovječenje, ne ljuti se i tome slično. Koje sve igre danas pripadaju u ovu kategoriju? Evo recimo možemo vidjeti mlade koliko mm-hmm. oni tipkaju, koliko ih video igrica može ponijeti, a koliko li tek može učiniti igra na sreću, a na drugoj strani još okruženi smo tolikim reklamama za automat mm-hmm. klubove koji rade pod 24 sata i čovjek bi pomislio kako nešto što se reklamira dostupno je i djeci i mladima i starima može dovesti do toga mm-hmm. da završimo evo i na bolničkom liječenju. Da, znači različite igre su dostupne od lutrijskih igara koje papirnatih igara gdje se loto uplaćuje na papirnati listić koje su ajmo reći manje adiktivne, iako i one su adiktivne i pogotovo danas gdje vi imate ne ono izvlačenje da vi čekate tjedan dana pa ide izvlačenje, nego vi imate svakih 5 minuta negdje u svijetu izvlačenje i vi se možete kladiti na loto u Japanu, u Njemačkoj. Tako da postoje ovisnici o tim lutrijskim igrama. Naravno imate online igre, imate kasino. Industrija jako dobro zna što izaziva ovisnost, tako da te online igre su jako adiktivne. One su i najadiktivnije, a i ove igre u kasinu, rulet, aparati. Vi kad uđete u kasino, on je stvoren da vi tamo dugo boravite. Nema prozora, nema sata, vi ne znate je li vani dan, noć. Nude se besplatna pića ako igrate. Tako da ono, kasino i okružje je kreirano da vi u njemu se zadržite i boravite. I mračno je sve onako. Kako mračno je na filmovima, tako je tako, u stvarnosti. Da. Tako i nekakvi mirisi postoje, tepih je na podu, tako da evo, jedno okružje koje vas želi zadržati da što duže igrate. Ali na prvu, jedan put ćemo samo. Ma jedan mm-hmm. loto listić, ma jednom ćemo samo igrati. Ma ja se mogu kontrolirati. Počinje li tako ovaj put, doktorice? Tako je, niko ne ide igrati da bi bio ovisan. Tako da to najčešće počinje još u srednjoj školi. To je nekako, to nam je skupina na koju trebamo obratiti pozornost. Najčešće to kreće znači u srednjoj školi u vidu nekakve zabave. Evo, srednjoškolci su mišljenja da je to dobar način zabave. I sportsko klađenje nisam spomenula, evo, tako da to nekako tako kreće. A poslije onda kad se razvije ovisnost, onda
Ali odakle srednjoškolcima pomisao da je to dobar oblik zabave? Da, evo, to je isto pitanje tko im je to servirao, odnosno nije ih stopirao u takvom načinu razmišljanja. No, dogodi se situacija, rekli ste dođemo pred zid. Kako, odnosno u kojim situacijama ovisnici o kockanju, o različitim igrama na sreću, dođu k vama i što vam kažu, doktorice? Različite su situacije. Evo, za liječenje zlatni standard je grupna psihoterapija. Grupa je jako dobra i ima puno dobrih učinaka i ovisnici u grupi rade i pozvani su i članovi obitelji, tako da radimo po obiteljskom principu. Tako da, evo, jako, jako dobro biti za održavanje apstinencije. Grupna psihoterapija je jako dobra i ima dobar učinak. A kaže li ovisnik, žena me natjerala, nemamo više novaca, ostali smo bez kuće. Što je taj okidač da, evo, pokuca na vaša vrata? Različito je, ali da, nekad to bude žena koja natjera ili obitelj. Najčešće je olakšanje, jer je kockar živi u svom svijetu, skriva taj svoj svijet, ali kad obitelj sazna, onda je tu olakšanje. I onda kad taj proces krene, u biti kockaru bude lakše, a obitelj bude jako teško, jer se krene suočavati sa tim problemom koji najčešće traje dugo godina. Ali da, različite su priče, ali evo... Ali mogu biti sa sretnim završetkom nakon uspješne terapije. Tako je, mogu biti sa sretnim završetkom i ne slažem se s ovime u prilogu da je najteže liječiva ovisnost. Teško je, ali se može i evo, nije nemoguće. Postoji uvijek nada i u grupi, to se lijepo vidi u grupi gdje imate članove koji apstiniraju dugo godina, onda oni ostalim članovima u grupi daju zapravo nadu da se može apstinirati i vide njih koji su bili u jednoj vrlo sličnoj situaciji, da sad oni apstiniraju, onda njima daje isto nadu u oporavak, tako da je moguće apstinirati. Iskustva psihijatara vaših kolega kažu da je puno teže raditi s ovisnikom o kocki, primjerice u odnosu na ovisnika o alkoholu, jer ovaj kockar, recimo tako, na kognitivnoj razini je drugačiji od ovoga koji je pod alkoholom. Je li to točno i zašto? Da, to kažu kolege. Pa ja jako volim raditi s ovisnicima o kockanju. Možda je zahtjevnije jer je situacija kompleksnija i nekako alkoholičara možemo provjeriti je li pio, nije pio, je li imamo sredstvo, je li alkohol. Možemo napraviti test, možemo mu dati dreger da puše. Dok kod kockara nema tog sredstva i onda je tako sredstvo je li taj period čekanja rezultata i onda stvari su malo apstraktnije pa možda i kompleksnije. Ne znam, evo, ja jako volim raditi sa kockarima i s njihovim obiteljima, tako da i ne mislim da je to teško. Mislim da je to lijepo i zapravo kad vidite te obitelji koje se oporave i kako se oni dođu možda zbog te ovisnosti, ali onda kroz grupni rad, kroz rad na odnosima, kroz promjene u ponašanju dolazi do poboljšanja odnosa, do zbližavanja obitelji. Zapravo to je ono što je nama koji radimo jako lijepo. To je ono što mi dobijemo, isto je da vidimo te obitelji koje postanu puno bliže, zadovoljnije, sretnije. Evo, tako da ja mislim da je lijepo raditi. Evo, i
Još kad imate dobre rezultate, zato smo vas i pozvali. Na doktorice Grizelj-Benussi ovdje bih voljela stati još na jednoj činjenici, a to je da u kazino ne može ući bilo tko. To treba biti i odijelo, i neverbalna komunikacija i tako dalje. Koja kategorija ljudi je zahvaćena? Jesu li to menadžeri, jesu li to prosječni radnici? Naime, ne može si svatko priuštiti čak niti igre u automat klubu, a kamoli nešto više? Može. Znači, može. Svi idu. Svi, znači, od 18 do 85, znači, svi mogu ići u kazino i to je nevjerojatno. Ono, da sad odemo u kazino, iznenadili bi se da su unutra svi ljudi, i muškarci, i žene, od 18 do 88, ne znam. Tako da, to je neka, možda nekada tako bilo i naša percepcija je takva, ali danas imate zapravo ljude svih dobnih skupina i svih imovinskih mogućnosti koji kockaju, pa čak i penzioneri sa svojim mirovinama. Imamo i takvih slučaja da kockaju s mirovinama, tako da nema više toga da su samo menadžeri u odjelima. Moramo reći, kad se kaže naziv igra na sreću, nerijetko to u stvari uopće nije sreća. I mnogi mali ljudi kažu, najviše vrijedi onaj novac koji ja zaradim vlastitim rukama, vlastitim odricanjem, vlastitim ulaganjem u obitelj, jer ovo što jeftino i brzo obećava sreću najčešće odvede u nesreću. Tako je, jer kuća uvijek dobiva. Sve igre su namještene tako da kuća uvijek dobiva. Tako da pročitala sam negdje izreku da najbolji način da poduplate novce je da ih presavinete i stavite u džep. Evo, tako da, da, kuća uvijek dobiva. Matematički su tako male šanse da dobijete i kad se to zapravo razloži, kuća uvijek dobiva. Evo, u igrama na sreću kuća je ta koja dobiva. Ne bi to bila takva industrija da je drugačije. Evo, tako da. A osim kuća koje organiziraju takve igre, dobiva i država. Evo, Ministarstvo financija je učinio javnim taj podatak koliko se zarađuje iz igara na sreću. Pa onda pogledamo koliko se marketing nekako jača sa različitim reklamama i čovjek ostaje u čudu, zar je moguće da se od takvih stvari koje su tako prezentirane događa ovisnost, pa nažalost i obitelji se raspadaju. Može li se pojaviti i nasilje, recimo, kod ovisnika o kocki? Pa, mislim, rijetko. Ja baš nemam slučajeva da sam imala pacijente koji su bili nasilni. Ne, ne. Najviše su financijski problemi. S tim da treba naglasiti da ovisnost o kockanju može ići i bez financijskih problema. Da postoje i kockari koji nemaju financijske probleme. Najčešće imaju, ali mogu biti i bez da imaju financijske probleme. Ali to je opet ona adrenalin. Dok igra traje, da se čovjek dobro osjeća, ovisnost o tom dobrom tako osjećaju. Tako je. Kako radite te tretmane? Evo, rekao smo da je to neprijatelj cijele obitelji. Kad dođe obitelj, koje su to tehnike, ako vas smijemo to pitati, da pomognete kako ovisniku, tako i obitelji koja nije ni slutila da će se naći u jednoj takvoj situaciji? Znači, važna je podrška, razumijevanje, edukacija, psihoedukacija, da se radi, znači, o ovisnosti, da treba liječiti, da je osoba koja je razvila ovisnost o kockanju, da joj treba pomoć i zapravo obitelj je podrška, ali kroz procese liječenja i psihoedukacije oni dobivaju podršku jer se i njima teško nositi s takvom situacijom, ali i dobivaju bolji uvid šta to je i mogu biti bolja podrška onda svojim članovima obitelji. A kockar, znači, važno je da dođe do promjene u ponašanju. Jeli? I to su procesi koji su dugotrajni. Najbolje, znači, dok je ovisnik o kockanju u sustavu, u nekoj vrsti tretmana, onda je veća šansa da održava abstinenciju. Jeli? I
kažem, taj proces je dugotrajan i nekako cilj je da se dođe do promjena u ponašanju i tih ponašanja koje su dovela da se zapravo izabire taj put, jeli, da nošenje s nekom tjeskobom, napetošću, jeli, da se ne izabire taj put odlaska u kockanje, nego neka nova ponašanja. Naravno, postoji tu i lijekovi, mogu se primijeniti lijekovi koji pomažu kod anksiozno-depresivnih smetnji i kod žudnje. Evo, tako da kompleksno je liječenje i dugotrajno, ali evo, ima nade, može se, znači, liječiti i cilj je apstinencija. Jeli, nema izlječenja u smislu da se prestane biti ovisan, jer su sve ovisnosti kronične bolesti, ali u biti radimo na apstinenciji, na održavanju apstinencije. Evo. Kao što ovisnost ne nastaje preko noći, tako se ne može niti izliječiti preko noći jednom tableticom. Jel? Tako je. Mnogi misle da se ovakvi poremećaj i ove bolesti mogu riješiti medikamentima, međutim potrebno je raditi na promjeni ponašanja, jer ovisnici o kocki, neki to kažu, zapravo nikad nisu potpuno odrasli. I onda kad se dogodi neka faza u životu, bježe u to igranje gdje se osjećaju nekako sigurno. Da, pa u biti svi vidovi ovisnosti su nekakav bijeg i nekakav vid autodestrukcije, je li neki nedobar način suočavanja sa problemima. Koliko obitelji, doktorice Grizan-Benusi, moraju biti čvrste, recimo potaknuti ovisnika, moraš ići na liječenje. Ako to ne napraviš, otići ćemo od tebe, ugrozio si obitelj ili ugrozila si obitelj, govorimo i o muškarcima i ženama. I koliko tu treba biti čvrst, to nije napad i to nije željeti zlo, nego zapravo željeti dobro. Tako je, da. Često obitelji ne znaju šta bi i onda se jako koncentriraju na vraćanje dugova. I roditelji ili supružnici onda se skoncentriraju na to i krenu vraćati dugove. Zapravo to nije preporuka. Preporuka je da kockar sam vraća svoje dugove, jeli? Da se napravi financijski plan, a obitelj treba biti ustrajna u tome da je potrebno liječenje. Jeli? Tako da, evo, u tom smislu, znači, biti uporni u tome da se ide na liječenje i podržavati, naravno, radi se osobi koja treba liječenje, jeli? Kao što bismo podržali nekoga koji je slomio nogu, jeli, odvezli bi ga na hitnu i to, pomagali mu dok ne stane na noge, tako i ovdje. U biti jedna podrška uz razumijevanje i suport, ali ne na način da se vraćaju dugovi ili da se osuđuje ili tako. Znači, ne u ime njega, odnosno nije vraćati dugove, nego jačati zapravo tu odgovornost zbog posljedica do kojih je dovela ovisnost. Tako, osoba treba biti odgovorna sama za svoj oporavak, tako kockar mora biti, jer se radi o njemu i on je taj koji će promijeniti svoje ponašanje, vratiti svoje dugove i tako održavati svoju apstinenciju. U jednom trenutku spomenuli ste pojam krivnje, da ovisnik može osjetiti krivnju. Koji je to trenutak i koliko ga je važno, recimo, prepoznati kao član obitelji ili prijatelj, pa uskočiti u taj efekt, možda se nešto može? Krivnja jako pogađa kockare i ja bih rekao, to nije samo trenutak. Kod velikog dijela njih je to jedan konstantan osjećaj zbog cjelokupne situacije i važno je raditi na tome da se oprosti samom sebi, jer krivnja može biti put u žudnju. Jeli, osjećam se loše jer sam napravio dugove, idem ih sad brzo vratiti, idem uplatiti, tako da u biti da krivnja je vrlo bitna i trebamo ju prepoznati, raditi i nekako poticati kockara da oprosti sam sebi, jeli, to što je bilo, jer je krivnja, kažem, put ponovno u žudnju i recidiv. Dođe li do onoga stupnja da traži oprost od članova obitelji što ih je doveo
u neizvjesnost ili ostavio bez krova nad glavom egzistencije? Da, i obitelj nekako i da oprost i ostane, ali sam sebi oprostiti nekako ispada na kraju najteže možda. Iz ovoga što ste rekli, najučinkovitija pomoć je ta grupna terapija po principima obiteljske terapije. Kakav je taj prvi susret kada ovisnik dođe? Je li to za njega poraz? Je li to osjećaj stida? I kako se taj korak nekako prijeđe? Pa da, često nekako... Često kod prvog susreta obitelj je takva, ima više pitanja, više toga ih zanima, dok naravno treba neko vrijeme da se osoba otvori, da se stvori odnos, da se stvori terapijski savez, da radimo. Ali već u tom trenutku kad dođu, to je jako dobar korak i već smo puno toga napravili. Još pogotovo ako ne dođe sam ili sama, nego u pratnju obitelj, to je već izvrsna stvar, jer čim je obitelj uključena, onda je i liječenje puno uspješnije i bolje. Koja je dinamika tog liječenja? Više puta ste spomenuli da je dugotrajno. Koliko to traje i kojim tempom ide? Različito je za osobe, ali nekoliko godina sigurno bi bilo dobro 4-5 godina biti u grupnoj terapiji jednom tjedno. Kažem, različito može bolničko liječenje, dnevno bolničko, grupna, ali evo nekako grupna terapija jednom tjedno nekoliko godina. Da sad ne uplašim ljude, ali evo. Nećemo zapravo uplašiti, nego ćemo biti realni prema podacima iz prakse. Evo ovaj podatak da 30% onih koji kockaju imaju suicidalne misli zapravo zabrinjava. Neki čak mogu i učiniti samoubojstvo. Je li to zbog onog teškog prihvaćanja krivnje? Je li to okidač? Svašta se tu događa. Dugovi, kamatari, neki se znaju zaduživati kod kamatara, pa su to onda prijetnje, bijeg od kuće, strah od ugrožavanja obitelji, osoba se nađe pred zidom. Evo, onda najčešće dođu na bolničko liječenje ako su u pitanju suicidalne misli. Da. I tu se isto tako može pomoći, može samo se treba prepoznati. Tako je, može se pomoći, samo je dobro da se dođe na liječenje. Evo. Opet se vratimo članovima obitelji, doktorice. Koliko ozbiljno shvatiti neke suicidalne misli, odnosno riječi, to povlačenje, neprepoznavanje osobe? Jer mnogi možda iz neznanja banaliziraju, a to je faza, proći će, a sigurno ne misli tako. Što biste nam vi iz prakse rekli, kada reagirati, odnosno što uzeti ozbiljno? Pa, suicidalne misli su jedno vrlo ozbiljno stanje, jer mi imamo snažne nagone za životom, za preživljavanjem. Te nagone pogasiti i zatomiti je zapravo vrlo, vrlo snažno mora biti to stanje, tako da uvijek suicidalne misli treba shvatiti ozbiljno, uvijek. I na time zastati, ne banalizirati. Ne banalizirati nikako. Govorite zapravo o ozbiljnoj bolesti. Ovisnost o kocki nije šala, nije zabava, iako počinje prilično bezazleno i tako se predstavlja. Čuju li vas stručnjake, primjerice u državi, oni koji dopuštaju postavljanje različitih aparata, otvaranje kazina, prostora za klađenje kladionica, postavljanje reklama, jer zapravo smo u takvom paradoksu. S jedne strane ovdje imamo ugrožene živote ne samo jedne osobe, nego i cijele obitelji, a s druge strane imamo cijelu industriju kojoj je dopušteno djelovati ne samo u blizini škola, nego prolazite autom, javnim prijevozom, sve je to dostupno. Da, naš zakon je isto išao na javnu raspravu i bit će izmjene i dopune zakona. Nadam se da nas čuju, jer u zakonu čak je i ograničen broj privređivača, ali nije ograničen broj poslovnica koliko neki privređivač može imati. Tako da to mislim da je vrlo bitno. Znači,
da se nekako ograniči taj broj poslovnica. Da li po broju stanovnika, da li po nekom drugom ključu. Jer recimo ja od svoje kuće imam na 200 metara imam 4 kladionice i jedan baš kasino. Postoje u kafićima ti aparati. Reklame na televiziji su većinom se odnose na kladionice i kasina i tu i tamo za neku trgovinu, ali pa onda kažem skupina maloljetnika. Vrlo važno, u zakonu piše da ne smiju maloljetnici kockati, ali evo mi u praksi zapravo imamo da se najčešće krene u toj ranjivoj dobi. Kockari moji najčešće su krenuli dok su bili maloljetnici. Tako da mislim da je važno isto da tu radimo i mi isto sad na klinici Vrapče imamo i dva projekta europska koji se odnose na kockanje. Jedan će biti baš za, neće biti za maloljetnike, ali će biti za adolescente od 18. do 25. godine, gdje isto želimo raditi na prevenciji jer su oni ranjiva skupina. I drugi projekt koji se odnosi na izradu alata koje ćemo poslije moći i dati drugima koji susreću kockare, kako da im pristupe, kako da rade s njima, kako da prepoznaju. Evo pa će, nadam se, ti alati evo, biti isto korisni da možemo ih poslije i dati da se s njima radi. Evo. Za kraj, ako mogu zamoliti nekoliko savjeta, s obzirom da je Laudato obiteljska televizija, vjerujem, poštovani gledatelji, da vas zanimaju te stvari. Kada dođu obitelji na obiteljsku terapiju, kada krećete možda u razgovor s onim pitanjem jeste li vidjeli nešto čudno, jeste li prepoznali, na što obratiti pozornost? Evo, kažem, obratiti pozornost, da li je ponašanje drugačije, da li se osoba povlači, da li novci nestaju, da li su neke laži u pitanju. Tako uvijek javiti se, potražiti pomoć. Pa možete doći i na jedan informativni razgovor. Evo, može doći i neko ko je zabrinut čisto na razgovor da vidimo, da utvrdimo o čemu se radi. Nemojte se bojati potražiti pomoć. Evo, potražiti stručnu pomoć, da li kod nas ili u drugim ustanovama. Evo, ne znam što bih još dala za savjet. Ne volim davati savjete, ali evo, svakako potražiti stručnu pomoć. Recept ne postoji jer je svaka osoba individua za sebe kao i njezini problemi, ono što ju je potaknulo na to. Da. Evo, ja bih vama zahvalila što ste me pozvali jer mislim da je jako dobro da o ovome govorimo i da sve više govorimo i pričamo i da je važno da ljudi nas čuju, da to nije sramota, da je to bolest s kojom se treba ozbiljno pozabaviti i da se može uspješno liječiti. I nitko nema prirodni imunitet da upadne u ovakvu zamku. Mnogi kažu to se vjernicima ne može dogoditi. Da, može se dogoditi vjernicima. To je jednostavno ljudska slabost, nešto što čovjeka povuče u jednome trenutku, ali zato postoje pomoć. Evo, vi svjedočite da se može pomoći, može se. I da priča može imati sretan kraj. Tako. I hvala vam na tome. Hvala vama. Poštovani gledatelji, evo, tema je ozbiljna, možda i potresna, a možda baš je sada potrebna vašoj obitelji jer samo vi znate što se događa u četiri zida, kakve sklonosti tko ima, kakve posljedice postoje zbog različitih igara, igrica, skrivanja i laži, a zapravo nismo stvoreni da živimo u lažnoj sreći nego u onoj istinskoj, slobodni u ljubavi, prihvaćajući jedni druge, a kada problem nastupi možemo si pomoći i rješenja ima. Evo, to smo vam željeli predstaviti današnjom emisijom Izdvojeno. Na kraju još ostaje pregled dana. Do idućega susreta. Doviđenja. Šesti po redu Hrvatski iseljenički kongres održat će se u Puli od 27. do 30. lipnja ove godine na temu Hrvatski iseljenici – potencijal za budućnost Hrvatske. O samom kongresu razgovarali smo s predsjednicom organizacijskog odbora Tanjom Trošelj-Miočević. Kao što rekoh, to je šesti po redu i održat će se u Puli, što je veliki izazov budući da
smo kao i uvijek tražili podršku lokalne zajednice i zapravo dobili smo pokroviteljstvo grada Pule. Zadovoljni smo, okupili smo velik broj stručnjaka, hrvatskih znanstvenika, povratnika, doseljenika, ljudi koji će govoriti o gorućim temama koje se tiču hrvatskog društva, uvijek s prefiksom iseljeništvo, doseljavanje. Teme o kojima će se govoriti bitne su za odnose između domovine i hrvatskih iseljenika. Neke od njih su uključivanje pripadnika druge i treće generacije Hrvata u osmišljavanje razvojne strategije gospodarskog i društvenog života Hrvatske države, kultura povratka, uloga katoličkih misija i župa među našim iseljenicima, ekonomski i investicijski potencijal hrvatskih iseljenika, kao i njihov znanstveni, sportski i kulturni potencijal. Docent dr. Šterc govorit će također o iseljenicima, njegovo je vrlo znakovit naslov teme iseljenici kao opstanak Hrvata. U principu, uistinu, kome se imamo danas mi kao Hrvati okrenuti kao za demografsku obnovu Hrvatske, nego upravo iseljenoj zajednici koja je posljednjih godina, kako statistike kažu, u posljednjih godina iz Hrvatske iselilo oko 500.000 Hrvata. Sve su to teme koje su velik izazov za nedavno osnovano Ministarstvo demografije i useljeništva, koje je podržalo 6. Hrvatski iseljenički kongres te će biti prisutan i u Puli. Hrvatska država u svom iseljeništvu ima ogroman emocionalni potencijal koji ne koristi. A što znači koristiti? Ne iskorištavati, nego dati priliku ljudima opet da doseljavaju, da investiraju. I mnogi će, kao poslovni ljudi, rado oplemeniti svoj kapital. Ali evo i u Hrvatskoj domovini, to su jake veze, zaista imamo primjere odlične. Očuvanje hrvatske kulture, baštine, kroz jezik, kroz književnost, sve su to teme o kojima će biti govora. I opet ono što sam rekla, iskustva povratka. Imat ćemo i ljude koji su se doselili, znači nisu nikad živjeli u Hrvatskoj, znači druga, treća generacija, ali ljude koji su stranci, koji su odlučili živjeti ovdje i njihova iskustva ćemo moći čuti. Kongres u Puli, koji će okupiti više od 120 predavača, uvijek ima isti primarni cilj – povezivanje domovinske i iseljene Hrvatske. Možemo uzeti samo sport, dobro, koliko je on bitan i koliko povezuje Hrvate. Znači, iskoristimo to ekonomski gledano, intelektualno. Veliki naš broj znanstvenika je u iseljeništvu. Sigurno da se trebamo povezati na toj razini i to se događa. Gorući problem Hrvatske države svakako je demografski, kao i kvalitetne investicije, naglasila je Trošelj Miočević. Mi ovdje u Hrvatskoj trebamo primarno stvoriti uvjete da primarno bude ostanak ljudi u Hrvatskoj, a ne da i dalje iseljavaju. Bez obzira koja je vlast, ako se danas donese demografska mjera, ona će tek za velik broj godina dati rezultate. No, ono što se može odmah napraviti, to je meni neobično da se i ukinulo, a to je da podrška mladim obiteljima, ljudima koji kupuju svoju prvu nekretninu, da ih se oslobodi od plaćanja poreza na kupnju prve nekretnine. Naravno da se neće svi vratiti, ali potaknimo, iskoristimo i ove mogućnosti tehnološke gdje ljudi žive u Hrvatskoj, mogu raditi za strane tvrtke, znači mogućnosti su velike. Samo se trebamo otvoriti i vjerovati i djelovati. Kongres se održava u organizaciji Centra za istraživanje hrvatskog iseljeništva s drugim suorganizatorima.